Policija Tuzlanskog kantona u prošloj godini evidentirala je 99 otuđenja motornih vozila, saopćeno iz MUP-a ovog kantona. U poređenju sa prethodnom godinom broj ukradenih vozila smanjen je za oko 15%, što govori o osjetnom smanjenju broja ovih krivičnih djela. U 2016. otkriveni su počinioci za 30 otuđenih putničkih motornih vozila i nadležnim tužilaštvima su podneseni izvješća protiv 23 lica, od čega jedan je maloletnik, 11 je povratnik za izvršenju krivičnih djela. Izvršenom analizom naših otuđenih putničkih motornih vozila može se reći da je procjena trafikiranosti povećana u odnosu na 2015. godinu. Najviše putničkih motornih vozila je otuđeno na području grada Tuzle, njih 60, dok je na području opštine Lukovac otuđeno 5 putničkih motornih vozila. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona upozoravaju da pored represivnih mjera koje provode njihovi službenici, odgovornost imaju i građani koji sami trebaju da zaštite svoja vozila. Pored ove aktivnosti koje poduzima Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno upravo policije MUP-a TK, a to su ove represivne aktivnosti koje naravno otkrivanje počinilaca, da oni sami moraju poduzeti određene aktivnosti da zaštite svoja putnička motorna vozila, kako bi samim tim doprinijeli da i broj otuđenih putničkih motornih vozila 2017. bude manji nego u 2016. čime bi sigurno stanje sigurnosti se poboljšalo na području našeg kantona. U Ministarstvu unutrašnjih poslova našeg kantona ističu da se svako treće otuđeno vozilo pronađe, što je pokazatelj dobrog rada pripadnika MUP-a TK. Pomenimo i to da je na prošloj sjednici vlada Tuzlanskog kantona prihvatila informaciju o stanju sigurnosti koja je na osnovu statističkih pokazatelja ocijenjena kao povoljna.